Pozdrav! U ovom videu želim ti ispričati nešto o temi na kojoj često radim s klijenticama, a to je druga trudnoća. U smislu i odgađanje, i planiranje, i odakle dolazi ta uznemirenost koja se često pojavi u drugoj trudnoći. Stvar je u tome da u drugu, kao i svaku sljedeću trudnoću, ne ulazimo kao prazna ploča. Ne ulazimo zapravo kao prazna ploča ni u prvu. Uvijek sa sobom imamo jedan kufer u kojem nosimo prethodna iskustva, neka osobna, kulturna uvjerenja i predodžbe koje svi mi imamo o trudnoći, o porodu, o majčinstvu, bili mi toga svjesni ili ne. Ali to pogotovo vrijedi za drugu trudnoću. Zato što sada više ne naslućuješ kako bi to moglo izgledati, nego znaš. Imaš svoje iskustvo i to je tvoj okvir za planiranje sljedeće trudnoće. Ili odbijanje, ili odgađanje onoga što slijedi. Sada imamo to jedno iskustvo prema kojem se zapravo mjeri sve ostalo. To je polazišna točka odakle krećemo u smislu kada bi bilo isto ovako, bilo bi super. Ili ovo se dogodilo i to ne želim nikako da se ponovi. Ili želim da ovo bude malo bolje, želim se na ovo malo bolje pripremiti. I to ima svoju dobru i lošu stranu. Jer sada znamo što možemo očekivati i to nas može ili ohrabriti ili obeshrabriti. Najčešće imamo velika očekivanja i vrlo moguće velike strahove. Na primjer, jedna žena koja je prvi porod provela na dripu bez epiduralne sada može biti u velikom strahu od boli. I ja uglavnom govorim o prethodnim iskustvima poroda. Ali druga trudnoća se odnosi isto tako ako je prije bila trudnoća koja se završila gubitkom, bez obzira na to koliko se ona dugo ili kratko zadržala. To su neka životna iskustva koja su uglavnom nevidljiva, niti se o tome priča, niti to negdje možemo vidjeti, a itekako utječu na nas. Tako da, bilo da se radi o prethodnom porodu ili o gubitku, poanta je da će naša neprerađena iskustva iz prošlosti, koje još uvijek imaju naboj, to znači da se uzrujaš kad te nešto podsjeti na to, da ti je teško pričati o tome bez suza, bez knedla u grlu, bez da te opet obuzmu ti osjećaj, to znači s nabojem. Takva iskustva će jako utjecati i na ovu trudnoću. Ako se na prvom porodu dogodilo nešto što nismo preradile, to će sad isplivati. Trudnoća ima tu jednu neminovnost. U smislu, sad si u tome i znaš da možeš samo naprijed. Da je jedini put naprijed kroz to iskustvo. Znači, beba je sad tu i ovako ili onako da će se beba roditi. Ja sam sad u ovome, ovo se zbilja događa. I u redu je, možeš udahnuti, izdahnuti. Možeš usporiti. Makni pogled na tren od ekrana ako ti treba. Pogledaj gdje se nalaziš. Ovaj video i ova tema neće pobjeći nikamo. Jer ovisno o tome što si ti naučila, zaključila, potvrdila u prethodnim iskustvima, koje si ti uvjerenje stekla ili ga zapečatila, to će jako utjecati na ovu trudnoću i porod. I to može biti nešto osnažujuće u smislu sad znam da ja to mogu. Moje tijelo je nevjerojatno, da ja vjerujem svojoj intuiciji, da znam da me ona dobro vodi. Ili može biti neka sumnja koja potkopava tvoju vjeru u sebe. Osjećaj da te tvoje tijelo izdalo. Strah od neizvjesnosti, osjećaj nesigurnosti, usamljenosti. Poanta je da ne krećeš od nule. Znači, tvoji stavovi o porodu su već izgrađeni. Samo je pitanje da li oni tebi služe na korist ili na štetu. Ono što se često događa u trudnoći je kao da promučkaš bocu od mineralne i mjehurići sad krenu gore. Slično to se događa s tvojim emocijama. Sve ono što si mislila da si pospremila, da si zaključala, da si ostavila iza sebe, sada izlazi na površinu. I to je dobra stvar. Jer sada imaš priliku da to otpustiš. Neki dan slušala sam priču žene koja je u drugoj trudnoći i to 7 godina nakon prvog poroda počela imati napade panike. Njezin
Prvi porod je bio dosta traumatično iskustvo u punom smislu te riječi. Bez da ulazim u detalje, nakon toga se teško oporavljala. Ali recimo prošlo je par mjeseci i s vremenom se počela osjećati bolje. Nekako je to stavila sa strane i nastavila dalje. Do sljedeće trudnoće, kada je sve isplivalo. I ona nije jedina. Ovo je možda malo ekstremniji primjer, jer naravno i na sreću neće sve žene imati napade panike, ali hoće osjetiti veliku nelagodu kada zamisle da moraju ponovno proći ono što je bilo prvi put ako se dogodilo nešto. Nešto što nisu očekivale. Nešto što je za njih bilo dramatično. Zbog čega su se osjećale izolirano i kao da nemaju načina da se nose s tim. I to mogu biti stvarno svakakve situacije. Da se dogodi neki ishod koji nisi očekivala. Na primjer, carski rez. Ili da si računala na to da ćeš dobiti, na primjer, epiduralnu, a nisi je dobila. Da si se osjećala totalno samo na porodu, u babinju, krajnje prepuštena samoj sebi. Bilo koja od ovih sličnih, drugačijih situacija koji si se osjećala kao da se nisi snašla i sada se bojiš da bi se to moglo ponoviti. I onda ono čemu razmišljaš je kako da ja učinim da se ovo ne ponovi. Što da ja napravim da se ovo ne dogodi. Samo da mi ne i 3 točkice. I ono što je problem s tim je taj grč. Samo da mi se to ne dogodi. Samo da mi se to ne dogodi je magnet za to da ponoviš svoje iskustvo. Stvarno puno puta sam od svojih klijentica čula nisam htjela da se dogodi ta jedna stvar i upravo se to dogodilo. Imam jednu simboličnu priču koja je jako ilustrativna za to. Možda će se činiti malo neobično, ali meni je jako zabavna. Znaš kako kažu uplašen kao zec? U smislu da je zec pojam jako plahe, strašljive životinje. I pa ova priča kaže da su zečevi nekad davno bili veliki, skoro neustrašivi ratnici. Sve dok se jedan zec nije zamjerio vještici, jer se bojao njezinih moći, i onda je ona bacila kletvu na cijeli njegov rod, na sve zečeve i rekla: od sad nadalje, kad god budeš zvao svoje strahove, tvoji strahovi će doći. I kako se to ostvaruje? Zec se nađe usred polja, vidi sjenu sokola i kaže: sokole, nemoj me pojesti. I sokol ga ne čuje, nastavi letjeti. Ali zec je uplašen i zec ponovno vikne: sokole, nemoj me pojesti. I sokol ga čuje, obruši se na njega i odnese ga. Kada zoveš svoje strahove, oni će doći. Ne želim reći da će se svi tvoji strahovi ostvariti. Neće. Ali taj grč u tvojem tijelu, kada si u toj emociji, je jako, jako stvaren. I stvar je u tome da se mi zapravo rijetko kad bojimo nepoznatog. Ne bojimo se onoga što ne znamo, nego upravo suprotno, onoga što mislimo da će biti. To nepoznato ima lice, ima oblik stvari koji su nam se već dogodile. Povreda, razočaranja koje smo već doživjele. I sada se bojimo da će se to ponoviti. Bojim se da će opet to nešto što je bilo. Jer ono o čemu često govorim je da ono što smo doživjele, a nismo preradile, a nismo otpustile, ostaje s nama. Dok ne izbacimo taj intenzitet, jednostavno nas neće pustiti. I to znači da bi ti rasterećeno ili rasterećenije ušla u svoj drugi porod, iznijela ovu trudnoću, moraš otpustiti to što je bilo prije. Oprostiti drugima i sebi što je bilo, što nije bilo. Da se pomiriš i počneš gledati unaprijed. Misle da se stalno svrćeš i pitaš što je moglo, što je trebalo biti drugačije. Tvoj prvi porod ili prvi porodi, što god se dogodilo, to nije kazna. To nije presuda. Ali moraš raščistiti taj kufer. I ako u tome želiš moju pomoć, pogledaj linkove u opisu ovog profila. Čujemo se.